Teren je jako, jako, jako težak. Znači, izrazito težak, em su vremenski uvjeti bili jako nepogodni, znači bura i visoka temperatura. Poseban osjećaj je bio kad smo ih ogledali tamo dolje na hridi kako leže. To je bio poseban osjećaj da smo vidjeli da su živi, ne? Prije svega da su živi i onda je trebalo započeti sa spašavanjem. Nije to bilo lako zbog toga jer je cesta bila udaljena dosta od nas. U jednom trenutku vidio sam da čovjek više jednostavno ne može ovoga to pratiti. Ništa, rekao sam mu, nekako smo se uspjeli dogovoriti, sporazumiti. Veli mi ja njemu, ajde da te nosim. Veli on meni, pa ne možeš ti mene nositi, ne? Ma kako ne mogu? Znači on je bil praktički cijelu noć, se držala za hrit, mu je bila noga u ne znam kakvom stanju. Nije jednostavno mogu izaći van iz tog izmora, a i stjena su ko na Marsu do ne velim. Oštre ko skalpel.